Prije svega prestalo s kišne padne relativno, dakle situacija je nešto povoljnija. Međutim, ovdje je problem upravo gdje se nalazimo, gdje je zaštupan propust na regionalnom putu Kalesija-Sapno, još uvijek bez obzira cijeli dan radile mašine nisu pročistili. U prekidu je znači put Kalesija-Sapna, veća je šteta na drugoj lokaciji gdje je potpuno podkopan, dakle asfalt i zabranjen saobraćaj. I mi smo kao komisija juče izašli preliminarnu procjenu štete i ona je 1.381.000 maraka. Sinan Šarić prati situaciju u Tuzlanskom kantonu. Taj dio zemlje posljednjih tjedana više puta pogođen poplavama. Mogu li građani očekivati konkretnu potporu vlasti u saniranju šteta? Prema onome što je najavljeno ovdje na terenu, mogu. Obilne kiše u relativno kratkom vremenskom periodu prouzrokovale su izljevanje rječica, odnosno potoka, na širem prostoru Teočaka, Kalesije, odnosno Sapne. I to izljevanje vode je nanijelo najviše štete saobraćajnicama. Magistralni put ovdje između Sapne i Kalesije je u prekidu, ali je uništeno ili znatno oštećeno još nekoliko desetaka seoskih, odnosno lokalnih puteva. Vlasti su bile na terenu, napravile su neke preliminarne izračune o štetama, a kada je riječ o trenutnoj situaciji, kiša i dalje pada. Međutim, vlasti tvrde da se ono što se dešavalo jučer ne bi trebalo ponoviti, jer kako kažu, ekipe i mehanizacija civilne zaštite je na terenu i do sada su uspjeli na tim nekim, uslovno rečeno, neuralgičnim tačkama gdje je došlo do izljevanja vode sanirati korita rijeka, tako da ne očekuju ponavljanje jučerašnjeg scenarija. Hvala ti na informacijama iz Tuzlanskog kantona. Bio je to naš Sinan Šarić.